Dragi fanovi Zadarske županije, pozdrav iz Benkovca. Evo javljam se sa lokacije Doma zdravlja u Benkovcu. Najprije da raščistimo neke stvari. Naime, ja ne brišem vaše komentare. Na mom kanalu nema cenzure, ali sam primijetio da ponekad primijetim u obavijestima nečiji komentar. Kliknem na nju, međutim ne vidim ga među komentarima i ne mogu staviti svoj odgovor na taj komentar. Evo ovdje vam pokazujem arhitekturu doma zdravlja. Ja ne znam kad je to napravljeno. Da li je za vrijeme Titove Jugoslavije, da li je prije. Stvarno ne znam, u svakom slučaju ovdje vidimo jedne potpuno nepotrebne izvedbe u svrhu neke recimo estetike, ali ono, ti ljudi u povijesti su bili onako malo. Međutim, prije moga dolaska na ovu lokaciju, to jutro sam ja proveo dole u gradu, pa ćete sada vidjeti neke prizore, neke kadrove od toga jutra iz centra Benkovca. Ovo je na glavnom trgu. Inače, ja nikad nisam vozio motor, odnosno motocikl, pa nemam tu što nadodati. Ali eto, mislim, za one ljubitelje tog aspekta i načina vožnje, vjerojatno je ovaj primjerak zanimljiv. Inače, jako je vruće ovdje kod nas ovih dana. Međutim, uvijek nešto piri, nekakav povjetarac, nekakav breeze. Dakle, ovo smo opet nazad, na početak priče. Naime, negdje u ovim zgradama sam ja bio rođen tamo prije nekih skoro 50 godina. Sada ovdje nema rađaonica, ima samo ginekolog. A ovo je ordinacija čuvenog benkovačkog ginekologa koji je zamalo pa postao župan. A župan je glavni u cijeloj županiji. Bilo je nedavno nekih prigovora na moje prijašnje videe o Benkovcu da su previše hladni, da prikazujem samo zgrade, a premalo ljude. Pa eto, pozivam ljude
koji imaju želju da promoviraju bilo sebe ili možda neki svoj biznis, neku svoju ideju i tako dalje, da se jave k meni ako su voljni da se prikazuju u mojim videima. Znači, to vrijedi za Benkovac, ali i općenito. Jer gledanost na mom kanalu raste svakim danom, zato javite se. Bićete slavni. I'm gonna make you famous. Inače, sjećam se svojih dolazaka u ovaj dom zdravlja od svoje najranije dobi, raznih pregleda za školu, vakcinacija i koje čega. Evo, ovo je dječji vrtić sadašnji, a ja nisam nikad išao u dječji vrtić ili kako to zovu, jaslice, šta li, igraonice za malu djecu predškolsku. Ja sam onako seljačko dijete. Ja sam se tad igrao po đubru i stjecao imunitet. Gore na vrhu brda je lokacija gdje se održava čuveni Benkovački sajam. Dole niže, iza ovih maslina, vidimo na lijevoj strani najnoviji dječji vrtić, a na desnoj strani sportska dvorana. Sjećam se svojih posjeta ovome domu zdravlja od svoje najranije dobi. Da, sjećam se tog specifičnog bolničkog mirisa u ambulanti. Sjećam se suhog kašlja. Sjećam se imena dispanzer. Ne znam što je to značilo, niti zašto se to ime izgubilo.
Naime, sušno je vrijeme. Ovo proljeće je bilo iznimno suho, a izgleda da će se takav trend nastaviti i tijekom ljeta. Očekuje se polaganje novog sloja asfalta uzbrdo gore prema Fini, a pokraj hitne službe u sklopu Doma zdravlja Benkovac. Jako je vruće i mislim da je iznad prosječno vruće za ovo doba godine. Nebo ima neku sivu pepeljastu boju. Ima jako puno izmaglice, gotovo da možete gledati u sunce. Nekako kao jaki debeli sloj ima. Ne oblaka, nego neke vodene pare u atmosferi. Srećom uvijek nešto piri, puše, nekakav povjetarac. Ono drvo lijevo tamo preko zidića je dud ili murva. Ovdje čekam Čaću da izađe iz ljekarne. Naime, obavio je sve u ambulanti kod svoje doktorice. Ništa strašno, uobičajeni posjeti doktoru kod starijih ljudi. To je normala. Could have cooled the chicken and the cheetah.